Novaca nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jad i bijeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se trebaju javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Dragi slušatelji, lijep pozdrav. Slušate emisiju Mladi u centru. Moje ime je Darija Rendulić, a tema današnje emisije je Kabina, Karlovačke kulturno-umjetničke večeri. Sigurna sam da ste upoznati s projektom i da ste ponedjeljkom podržali bendove, književnike, likovnjake, fotografe i razne osebujne goste. Današnji gost je Pero Desović, predsjednik udruge Studio 8 i zapravo vrlo važan dio tima koji organizira Kabinu. Pero, lijep pozdrav. Bog. A prije nego što počnemo, možda ipak za one koji ne znaju, iako sumnjam da je vrlo malo takvih, samo da ukratko predstaviš što je zapravo projekt Kabina. Kabina je kulturni projekt koji se već 5. godinu za redom odvija u Karlovcu. Odvija se svaki ponedjeljak od prosinca do travnja i ugošćuje razne glazbenike, književnike, likovnjake, fotografe i sl. Bit Kabine je zapravo odgajanje na neki način karlovačke publike da cijeni autorski rad, da se otvori prostor za umjetnike i autorski rad. Znači da ne samo da se pokaže autorski rad različitih Karlovčana, nego da se i pokaže autorski rad drugih, znači od ljudi iz drugih gradova. Imali smo jako puno gostiju iz svih dijelova Hrvatske. Pero, 1. prosinca kreće 5. sezona Kabine, no vratimo se malo na početak priče, odnosno prisjetimo se kako je zapravo krenula Kabina. Pa Kabina je krenula pred 5 godina iz entuzijazma nekoliko Karlovčana. Ja sam tad bio samo promatrač, no tu bi se valjalo spomenuti Darka Lisca, Gordana Beglera, Viktora Volerića Horvata, Zorana Janjanina, još dobar broj drugih prijatelja koji su se bavili time. Ja sam od 3. kabine na neki način bio u tome. Kabina je krenula iz Kohibe kao jedan oblik druženja ponedjeljkom, kao književno-glazbene večeri. Tada se još nismo bavili ovim nekim drugim širim dijelom, znači na primjer fotografijom ili likovnom umjetnosti i polako sa svakim ponedjeljkom dobivala je sve veću publiku i prerastalo je nešto tradicionalno i možda čak nešto i više no što smo sami očekivali. Nekakva ideja je bila da se, na primjer, glazba i književnost da se spoje, pogotovo zbog toga što ta književnost nije toliko aktualna među mlađom populacijom, da se spoji na neki interesantan način, primjerice bojanski u kafiću, i da bude koncept književna večer, čitanje poezije, predstavljanje neke knjige i poslije toga, na primjer, koncert, bilo da je to netko na akustičnoj gitari ili bend. I taj koncept je zaista dobro saživio kod karlovačke publike, upravo zbog toga što je bilo pušteno. Nije bilo unutar neke institucije, nego je bilo u kafiću, u mjestu gdje je većini ljudi ugodno, znači mogu popiti kavu, pivu i poslušati nešto novo. To je bila zapravo neka ideja, da se taj cijeli dio oko glazbe i književnosti opusti i da sve bude vrlo opušteno i jednostavno. Rekao se zapravo da je kroz tih 5 godina, jer kao što smo rekli od 1. prosinca kreće 5. sezona, prodefilirao jedan vrlo velik broj ljudi, kako vaših gostiju, ali i ljudi koji su cijelo vrijeme bili u organizaciji. Pa možda da nam ukratko predstaviš tim koji je vodio Kabinu, evo ga možemo 4. sezonu. Pa kroz 4. sezonu naravno promijenio se dobar dio ljudi, neki su otišli raditi negdje drugdje, nisu imali možda više vremena, otišli su na faks i tako dalje, ali u 4. sezoni smo bili, na primjer, Darko Lisac koji je cijelo vrijeme nekako zaštitno lice Kabine, moderator koji raspravlja sa književnicima, predstavlja cijeli koncept i tako dalje, pa Viktor Volerić Horvat je bio tonac. Nadalje, ja sam bio voditelj baš cijelog projekta i ajmo reći nekakav organizator i logističar, znači kontakt sa svim gostima, rješavanje birokracije i tako dalje.
Tu bi spomenuo jedan jako velik broj volontera koji su se ove godine uključili i koji su nosili stvarno cijeli koncept i cijeli program i bez njih realno ne bi se ništa moglo i napraviti. Tako da u ovoj 4. sezoni je zaista bilo dosta ljudi koji su ostavili svoj trag, bilo da su bili gosti na tom događanju pa su nakon toga se ušli u organizaciju i sasvim sigurno u ovoj 5. sezoni će taj broj suradnika biti još i veći. A reci mi, jeste li već i na početku imali namjeru napraviti takav dugogodišnji projekt ili je dakle ta 5. sezona ipak rezultat nekog spleta okolnosti koje možda ni sami niste očekivali? Prije svega rekao bi da je to zaista splet okolnosti ili bolje rečeno neka vrsta prepuštanja da se stvari odvijaju svojim tokom. Nikad nismo zamišljali što će biti za 5 godina, nego jednostavno kako se krenulo prve sezone, krenulo je i nije se još uvijek zaustavilo. I u principu bit je toga da uvijek dolazi netko novi i ne vidim razloga kako bi se to uopće moglo ugasiti. Na primjer, od sad 5. sezone ja neću moći biti toliko aktivan u kabini, ali već automatski jedna druga osoba uletila, mogu tako reći, i zamijenit će me. Tako da isto promijenilo nam se dosta ljudi koji su na primjer radili ton, ove godine umjesto Viktora će biti Mario Fudurić i tako dalje. Znači uvijek netko novi dolazi i uvijek dolaze neke nove snage koje onda nose taj projekt dalje. Projekt ostaje, a ljudi, se mijenjaju. Možemo tako reći, jedino Darko Lisac ostaje isti. A Pero, nekako od početka, dakle mi koji smo redovno dolazili na kabinu pratimo taj razvoj i ja moram stvarno reći da je 4. sezona pa bila i najuspješnija. Što se promijenilo u toj 4. sezoni, što je možda zapravo i najvažniji dio naše današnje ovoga emisije? Što se dogodilo u 4. sezoni da je imala takav nagli skok? Pa dogodilo se dosta stvari, ali su bila neka dva ključna faktora. To je što se promijenio prostor u kojem se radilo i drugo je što smo dobili financijsku potporu Ministarstva socijalne politike i mladih. I prostor prve 3 sezone smo radili to u karlovačkim kafićima, a 4. sezona se premjestila na malu scenu. I kada smo razmišljali o tom premještanju, nismo ni sami bili sigurni što će se dogoditi, hoće li publika to prihvatiti, hoće li to biti dobro ili loše, ali ipak mogu reći da je zaista ispalo odlično što se tiče prostora. A još uz to dobili smo financijsku potporu Ministarstva socijalne politike i mladih, koja nam je omogućila da se dignemo nekoliko stepenica više i da zaista uspijemo dovesti puno veći broj bendova i na primjer književnika, likovnjaka i van Karlovca, isto tako da im pružimo puno bolje uvjete. Primjerice da im možemo pokriti putne troškove, dati im honorare, kupiti materijal i tako dalje. A i na kraju krajeva ja sam bio zaposlen na tom projektu, tako da sam se napokon baš u 4. sezoni mogao baviti kabinom i baš je kabina imala jednu osobu koja se mogla njom baviti kao baš da je to posao, a ne samo hobi kao što je bilo do sada. Kao što si spomenuo, organizacija takvog događaja koja se možda ovako čini mala stvar jer mi kao publika dođemo lijepo ponedjeljkom, smjestimo se i pratimo super program, ali ta organizacija se odvija na više razine, je li tako? Od one birokratske i formalne gdje se moraju naravno riješiti papirologija, pa skroz dakle do onih banalnih stvari kao što je, ne znam, priprema stolica i slično. Pa nam možda malo opiši dakle na koliko razina se odvija ta organizacija. Pa organizacija se odvija na, to što si rekla, dosta razina, jer prvenstveno treba se stalno komunicirati sa novima, sa književnicima, sa likovnjacima i tako dalje. Znači treba se sklopiti mjesečni program, treba se svima njima omogućiti ono što im je potrebno, treba pripremiti cjelokupni prostor, treba posložiti razglas i tako dalje. Pogotovo problem male scene je to što je prazna prostorija koja se iznova treba urediti kada počinje kabina. Znači treba staviti stolove, treba pripremiti šanki mjesto gdje smo imali zakusku, treba iznesti, složiti razglas, treba sve to zvučiti, treba donesti
stolci i stolove, pripremiti grickalice, pripremiti izložbu, pa jako puno posla iziskuje da bi u 8 sati kabina krenuli da bude onako kako je svaki ponedjeljak. S obzirom da je riječ o stvarno sjajnom projektu, naše slušatelje sigurno zanima kako se zapravo financira kabina. Rekao si da ste prošle godine dobili projekt na Ministarstvu socijalne politike i mladih, ali osim toga, koji su još izvori financija? Pa izvori financija su prvenstveno u 4. sezoni bili grad Karlovac i turistička zajednica, a ove godine nismo dobili na projektu socijalne politike i mladih, ali čekamo rezultate još drugih projekata, tako da u principu cijeli koncept i financiranje i sam budžet kabina će biti prilagođen onoj količini novaca koja će se moći dobiti od donatora. Publika je uvijek uskakala sa svojim donacijama gdje bi pokrili na primjer grickalice ili čaj i kavu koju smo mogli servirati publici, i to je isto jedna zgodna stvar kod kabine, upravo ta bila neka vrsta te samoposluge gdje su ljudi se osjećali kod doma u dnevnom boravku. A samo to financiranje i količina programa i svih ostalih stvari ovisi o tome koliko vam je budžet i koliko dobro kotirate na projektima koje ste pisali. Ali u svakom slučaju kabina se održava u 5. sezoni. Naravno, kabina se održava u 5. sezoni kako god bilo ili ne bilo. A jedno kratko pitanje kao jednom od organizatora, što ti je najdraže kod organizacije takvog događanja, što je bilo najstresnije? Najdraže mi je sve, zapravo od cijelog procesa, od toga kad pripremamo sezonu pa do toga kad završavamo, sve mi je odlično, ali najdraže mi je kada u 8 sati nakon cijelog ponedjeljka kad jurimo od jutra do 8 sati, najdraže mi je kad ljudi sjednu i kad krene program. A najstresnije mi je zapravo upravo to bilo iščekivanje rezultata projekata prvenstveno, jer o tome najviše ovisi kakva će sezona biti i koliko ćemo imati financijska sredstva i cijela ta priprema, jer uvijek se dogodi neke, pogotovo na dan događanja, imaš na primjer 6 sati od kad krećeš raditi do trenutka kada počinje program, 8 sati mora početi program. Ali uvijek se nešto nepredviđeno Da, uvijek se nešto nepredviđeno dogodi ili od ovih tehničkih stvari, ode kabel, ode zvučnik, ode mikseta, do toga da se nešto zaboravi kupiti pa se treba ići brzo kupiti. Loših vremenskih uvjeta, pa do toga da gosti kasne ili se duže zadrže na večeri i tako dalje. Tako da to je jedan jako stresan, a u istom trenutku odličan posao kad se sve to odvija, jer se zapravo zabavljaš i živciraš u isto vrijeme. I Pero, reci nam za kraj, što donosi 5. sezona? 5. sezona donosi opet nekih novih stvari, prvenstveno uz glazbenike, književnike, likovnjake i fotografije koje smo imali svake godine i poneki film. 5. sezona donosi grafičke dizajnere, odnosno svaki mjesec će po jedan karlovački grafički dizajner osmisliti cjelokupni vizualni identitet kabine i uz to ćemo ga predstaviti u razgovoru i predstavit ćemo zapravo njegov rad, odnosno što je taj grafički dizajner do sada radio. To je na primjer neka novina, a uz to donosi odlične karlovačke umjetnike i umjetnike također odlični iz drugih dijelova Hrvatske. Na prvoj kabini 5. sezone ćemo vidjeti našeg starog prijatelja Bojana Kiskija, odličnu ekipu iz Soul Radija, Tenu Prskalo, mladu karlovačku književnicu, Tenu Prskalo, mladu karlovačanku koja se bavi pisanjem, te ćemo napraviti izložbu fotografija od ekipe iz Izvan Fokusa koji su pratili cijelu kabinu od njenih početaka, te ćemo također napraviti izložbu svih likovnih djela koje su nastala kroz 4. sezonu kabine. Uz to očekuju nas novi i stari gosti, tipa vidjet ćemo opet i Čudnoređe ove godine, pošto je on postao neizostavni gost kabine.
te imat ćemo i jam session i slikarski glazbeni, te još puno drugih gostiju koje možete provjeriti na našoj stranici. Dragi slušatelji, bio ovo Pero Desović koji nam je najavio 5. sezonu Kabine koja počinje sutra. Vi ste slušali emisiju Mladi u centru, družit ćemo se i iduće nedjelje u istom terminu, a naša tema će biti projekt Budi neovisan, budi svoj. Lijep pozdrav! Mladi u centru i Trend Radio.